odluka državnog odvjetništva koje je i nadležno donositi odluke po prijavama. Policijska službenica je sama prijavila, podnijela kaznenu prijavu. Tamo postoji obrazloženje i nema tu što komentirati. Je li to poniženje policije? Da se ne vjeruje službene osobe? Pa treba malo pročitati to obrazloženje. Ponavljam, nemam tu što komentirati. Koliko je meni poznato, paralelno ide i prekršajni postupak i vidjet ćemo. A što želite reći, policajka je sama prijavila? Kako bi trebala? Što... To je činjenica. Prijavljeno, jel? Nekoliko dana nakon tog događaja, mislim, dva dana. I sad se njoj kao službene osobe ne vjeruje? Molim. Sad se njoj kao službene osobe ne vjeruje? Ali ja pa ne vjerujem. Čujte, ja ne mogu ulaziti u odluke državnog odvjetništva. Oni su analizirali i njezinu kaznenu prijavu i izvješće koje je podnijela policija. Politička pozadina, s obzirom da je sestra gospođe Dujić zaposlenica tog istog općinskog državnog odvjetništva, a otac visoko rangiran u stranci. Ja mislim da u mandatu ove vlade nikad činjenica pripadnosti nekoj stranci, pa i vladajućoj stranci, nije nikome pomogla ukoliko je bilo dovoljno dokazano.